U ovoj kampanji smo se naslušali gomile istih ili sličnih obećanja, nagledali friziranih anketa kojima je cilj umjetno stvarati dvostranačje u Hrvatskoj. Vidjeli smo reciklirane ideje koje nikad nisu realizirane, čuli pozive na nepoštivanje zakona, uvrede na osobni račun pojedinaca, smiješnih ultimatuma, lažnog domoljublja. No nismo čuli ni vidjeli konkretne političke stavove i svjetonazore, poručio je Đapić. Nema gospodarskih iskoraka bez povlačenja revolucionarnih poteza koje moraju pokazivati hrabrost oni koji će sutra biti u Hrvatskom saboru, a to je prije svega uvođenje hrvatskih standarda za uvoz prije svega hrane, prehrambenih proizvoda i donošenje zakona kojim će se obvezivati trgovački lanci u pravilu stranim rukama za prodaju barem 50% hrvatskih proizvoda. Đapić je istaknuo i kako je Hrvatska duboko podijeljena. Kada se govori o dvije Hrvatske, kaže, misli se na onu koja je bila u ratu i ona koja nije. Podsjetio je da se 70% ratnih područja nalazi u Slavoniji i Baranji, te da su ratne štete procijenjene na 236 milijardi, a u obnovu je uloženo tek 40 milijardi. Zamislite da je Istra bila tako porušena, upitao je Đapić. Takvom jednom politikom onih koji nisu imali nesreću osjetiti izravna ratna razaranja, uništavanja, da bi nama u Slavoniji i Baranji trebala ostati groblja, napuštena zemlja, srušene tvornice, minska polja, Erdutski sporazumi, ćirilica i suživot, a onima koji nisu imali izravne, na svu sreću, ratna razaranja, njima infrastruktura, hoteli, investitori, jet setovske priredbe, glamur, Brijuni sa Šešeljem. Predsjednik stranke Desno poručio je kako smo u ovoj kampanji bili svjedoci lažnog domoljublja, političarima kojima su puna usta Lex Perkovića, lustracije i oštrine prema Srbima. Podsjetio je kako je on o tome govorio još prije 20 godina. Za odnose sa Srbijom kazao je da nije tragično, bilo bi komično. Ova smiješna priča o Mosta da će biti smanjena pretplata HRT-a sa 80 na 65 kuna kao neki uvjet za stvaranje koalicije, pa šta ti je to? Ja tražim jamstvo da Hrvatska, nijedna vlada ni Hrvatski parlament neće odobriti ulazak Srbije u Europsku uniju dok o tome se referendumom ne pita hrvatski narod. Pa neka hrvatski narod preuzme svoju odgovornost, pa ako će on biti spreman oprostiti i zaboraviti, neka to napravi, ali niko nema u moje ime, u ime hrvatskog naroda donositi takve odluke. Neka se na to obavežu i HDZ i SDP. Mi pokušavamo dovesti Hrvatsku u situaciju bez farbanja, poručio je na kraju Đapić, te upozorio birače da ne nasjednu na politiku koja pokušava umjetno uvesti dvostranačje. Nismo čuli ništa što je krucijalno bitno za Hrvatsku, a nitko se nije ozbiljnije osvrnuo ni na migrantsku krizu. Mađarska je spremna, a mi čekamo što će nam reći Angela Merkel. Je li HDZ i SDP spreman staviti zid prema istoku, jer 50.000 migranata urušilo bi cijeli hrvatski sustav, zaključio je.